Danas ćemo iskoristiti priliku i najaviti u pravilu dan Sisačko-moslavačke županije, ili kako smo mi to nazvali ove godine, to su Lipanjski dani Sisačko-moslavačke županije, i vidjet ćete i vidjeli ste u ovom prijedlogu obilježavanja i događanja da ima nekih i novina i da ima nekih događanja koja do sada nisu bila, ja bih rekla, u ovom protokolu obilježavanja dana županije, i ja ću naravno o njima nešto više reći. Mi ćemo kao i svake godine krenuti sa onim najznačajnijim manifestacijama ovoga puta, znači već 26. To će biti u 18 sati peta županijska smotra malih vokalnih sastava u glazbenoj školi, i ono što bi za mene bilo isto tako važno s obzirom na naše strateške pravce razvoja, da ćemo ove godine imati i ovu izložbu stoke u Popovači koja će već biti 2. lipnja, i naravno izuzetno bitno već sljedećeg dana, odnosno 5. to je u utorak, to je svečano uručivanje uvjerenja sudionicima na projektu Mladi za razvoj poljoprivrede u srednjoj školi Glini. Na ovaj način želimo pokazati, ja bih rekla, i posebno dati naglasak da na svim mogućim poljima od potpora do usavršavanja radimo na svojim strateškim pravcima na kojima na kraju krajeva i bilježimo i rezultate. Ono što znate da je već u stvari tradicionalno, a rekla bih ove godine sada na 2. mjestu, tradicionalna je izložba, državna izložba konjogojska u Sunji. Prošle godine i kada smo to uveli prije 2 godine se odvijala uvijek u Sunji, ove godine će se ona održati na, ja bih rekla, našem trgu, jel tako, Bana Jelačića u Sisku ispred velikog Kaptola. Molim? Da, to sam i mislila, sam krivo rekla lova i ribolova, ali zašto, što je tu važno? Važno je da djeca mogu doći, vidjeti i posjetiti tu izložbu, imaju doista što vidjeti, mislim na osnovne škole. Mislim da tu postoji određeni interes, vi znate da mi kao osnivači osnovnih i srednjih škola koje nisu Sisak i Kutina nego druge, a onda posebno bi trebao biti izražen i interes osnovnih sisačkih škola, da imaju doista priliku vidjeti nešto što inače nemaju. Veliki trud je županijske udruge i ovoga lovstva i ribolovaca, znate da oni imaju određenih rezultata, pobjeda, da oni imaju i ono što treba izložiti, a to su i preparirane životinje, da ne kažem. Oni su napravili prošle godine u Sunji nešto što u stvari nije viđeno na ovim prostorima već dugo, dugo godina, i ponudili i jednom smislu turističku ponudu što ide uz takav sajam lova i ribolova, i evo ovim putem im se doista želim i zahvaliti. Ono što nije bilo do sada u sklopu zvanično obilježavanja dana županije, to su Radićevi dani u Martinskoj Vesi. Znate da Trebarjevo ćemo mi tradicionalno posjetiti, obilježiti u onom samom danu županije, kako to već ide godinama po protokolu, no međutim tamo su se odvijali Radićevi dani. Jedan od nositelja aktivnosti je bila općina, mi smo to sada, ja bih rekla, na jedan dobar način suradnje i objedinili, što smatram da je logično, i na tom naravno se posebno i zahvaljujem načelniku općine. Ja ću sada samo kratko proći ovaj dan županije 11. Vi ste vidjeli u protokolu da ćemo se sada držati strogo nekih događanja od polaganja vijenaca nadalje. Mislim da ono što smo radili do sada, pomicali da bi bio nekakav mir, ja bih to rekla,
nije više potrebno. Mislim da smo svi napravili jedan konsenzus, na tome sam jako zadovoljna, i da se krene, ja bih rekla, to po pravilu kako treba, od polaganja vijenaca mise, mislim polaganja vijenaca od groblja Viktorovac pa do Radićeve kuće, pa mise, pa sveg onog što je specifično za dan županije. Vi ćete biti obavišteni o našim gostima za dan županije. Ja vjerujem da u tom šestom mjesecu voljela bih da to bude prije dana županije, da se zvanično odredi novi vlasnik Željezare Sisak, što bi bila najbolja čestitka građanima grada Siska, a to znači županije, jer to bi onda govorilo i povratak na jedan veći broj radnih mjesta. Ali ono što je bitno i što će vjerojatno u tim danima se upriličiti je da vidimo i da se svi zajedno uvjerimo da se Gestika Sisak radi, da je doživjela i nova ulaganja i da će jedan broj ljudi naravno i još tamo naći svoje novo radno mjesto. U ovom teškom gospodarskom stanju mislim da su to najbolje poruke koje su moguće i najbolje i najželjenije vijesti koje očekuju naši sugrađani. Ono što želim za kraj reći kao jednu poruku, a ona će biti posebno izrečena, a već tada je argumentirana, svi projekti koje smo najavili, koji se financiraju iz proračuna Sisačko-moslavačke županije, su u postupku i bit će realizirani tijekom ove godine i sljedeće. Svi oni koji se financiraju iz državnog proračuna, poput obrtničke škole, evo danas je imenovano povjerenstvo za natječaj Idemo van, čuli ste neki dan, odnosno to je bilo ponedjeljak, izjavu ministra zdravlja doktora Rajka Ostojića, kad govorimo o izgradnji zgrade internih djelatnosti, ogroman iznos sa opremom nešto manje od 200 milijuna kuna, kad govorimo o bolnici Popovača, o forenzici koja će ići, jedini model javno-privatnog partnerstva, obrtničku školu u Sisku sam rekla, kad govorimo o osnovnoj školi u Popovači i dvorani koja će biti financirana iz naših sredstava, to su ogromni kapitalni projekti, cesta Novska Lipovljani koja, evo, mislim da ovih dana će se početi raditi, još 20 km. Isto tako ovaj tjedan natječaj za Zagrebačku ulicu, 50 milijuna kuna, u Petrinji vidite što se radi, 30 milijuna kuna u cestovnu infrastrukturu, a da ne govorimo o sastanku sa gradonačelnicima i načelnicima o projektima Hrvatskih voda koji će biti u velikoj većini realizirani.